Da se znanje, upornost i trud uvijek isplate, dokaz su i učenici osnovnih i srednjih škola, kojima je župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić na prigodnoj svečanosti uručio nagrade. Riječ je o 36 učenika naše županije. Pa to je, ova nagrada je došla sklopom okolnosti, odnosno kontinuiranim radom i vježbanjem tijekom niza godina. Preponosna sam na svoju djecu što su uspjeli doći do tako visoke razine i osvojiti prve nagrade. Tako da, evo, iznimno sam ponosna na nju. Pa velika je čast samim tim što smo, evo, iz srednje strukovne škole Metković i što je to manja sredina nego što je ovdje Dubrovnik, ali sretni smo svi i u školi, ne samo zbog njenog uspjeha, nego inače i zbog drugih učenika kojima je ona sada velik poticaj dala da u svome radu vide da mogu uz svoj trud puno toga ako žele. Učenici koji su osvojili nagradu na državnom natjecanju podijelili su s nama svoja iskustva i dojmove. U jednome su svi suglasni. Ova nagrada potvrda je mentorima i njihovim učenicima kako nagrada za trud uvijek dođe. Pa malo je bilo, ono, pa tremon sve, ali na kraju je stvarno sve dobro završilo. Ono. Malo je bilo i teško, pripreme i to, ali kasnije kad smo se naviknuli sve, ono, dobro bilo. Rezultat se stvarno na kraju pokazao. Pa meni je na natjecanju jedan dan došao gost, ja sam bila na recepciji, njega su ovako našminkali da imao velike masnice po sebi i došao je sa slomljenom šalicom u ruci, u komadima, ovako lupno mi na recepciju kao da se on spotaknuo, kakvi su nam to tapiti i slično. Mislim, to su stvarno bile situacije koje ne možete biti pripremljeni, ali naravno tu onda morate reagirati, ponuditi mu neku masažu, wellness, nešto da ga utješite i slično. Na natjecanju smo izvele Čajkovskog, izvele smo Čardaš Monti i Korniš. Hvala svima na podršci, našim prijateljima, obiteljima i profesorima u školi kada bi trebali izostati s nastave zbog proba i svega. I naravno želim pohvaliti našu profesoricu Doru Kamber koja se stvarno jako trudila oko nas. I zahvalila bih se vama djema jer isto radi vas, ja ne bi najvjerojatnije se uopće sad bila na ovoj televiziji, govorila kako sam osvojila ovu jako nagradu koja meni jako je važna i evo, hvala vam još jednom. Župan ističe kako stečeno znanje učenicima otvara put na europsko tržište. To je znak da imamo nadarene učenike, da imamo odlične nastavnike, da imamo odgovorne roditelje, jer to sve rezultira ovakvim jednim uspjehom. Znanje nam je bitno za sadašnjost i za budućnost. Nagrade su se dijelile za prva tri mjesta na državnom natjecanju. U većem broju bili su oni manji, učenici osnovnih škola, a upravo su oni bolja slika i danas i u buduće.